Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u drugi dio velike završnice budućnosti Europe. Mi se danas nalazimo u Briselu, u Europskom parlamentu, gdje su moji gosti danas hrvatski zastupnici, ili možda bolje rečeno, ja sam njihov gost, ovo je ipak vaša kuća, gospodin Tonino Picula, gospodin Fred Matić, gospođa Sunčana Glavak, gospođa Željana Zovko. Hvala što ste pristali biti dijelom panela Budućnost Europe. Ovaj razgovor vodimo na dan izglasavanja rezolucije o Ukrajini u Europskom parlamentu. Gospodine Picula, počet ćemo s vama, vodili ste pregovore. Što je ključno u ovoj rezoluciji po vama, a pitam posebno iz aspekta te točke 34 koja se sad sve više spominje kao ohrabrenje Ukrajini za nekakav ubrzani put članstva? Pa prije svega želio bih kazati da rezultat govori sam za sebe. Mislim da je rekordnih 637 zastupnika i zastupnica u Europskom parlamentu poduprlo ovu rezoluciju, što doista govori da smo u pregovorima sa svim političkim skupinama, šest političkih skupina je sudjelovalo u izradi ove rezolucije, pogodili, ja bih kazao, duh onoga što smo htjeli rezolucijom postići. A što smo htjeli postići? Prije svega željeli smo iz Europskog parlamenta poslati jaku poruku solidarnosti sa ukrajinskom državom, pomoći joj da doista se obrani od invazije, ali jednako tako dobar dio rezolucije smjera tome da pomogne i ukrajinskom društvu koje se nalazi pod izuzetnim pritiskom. Zapravo govorimo i o ozbiljnoj humanitarnoj situaciji, neki će čak kazati katastrofi, zapravo stotine tisuća ljudi želi napustiti Ukrajinu, ali jednako tako Ukrajinci žele obraniti svoju državu i trebalo je poslati poruku da smo mi zajedno sa njima i da Europski parlament kao dio zapravo europskih institucija nema nikakvu namjeru skrivati zapravo svoju opredjeljenost. Rezolucija ima oko 47 različitih točaka koje obuhvaćaju ne samo podršku Ukrajini, nego smjeraju tome da kazne agresora Putinovu Rusiju. I jedna od točaka, kao što ste u pitanju naglasili, jeste i točka, dio rezolucije koji se oslanja na članak 49. ugovora o funkcioniranju Europske unije, koji doista otvara vrata Ukrajini da u nekoj doglednoj perspektivi doista postane za početak kandidat za članstvo u Europskoj uniji, a kada i kako će postati članica, to će naravno trebati odlučiti i na drugim institucijama, prije svega na Vijeću. Međutim, to je jedna generalno snažna podrška Europskog parlamenta zemlji koja je napadnuta, koja se ovoga trenutka doista bori za svoj opstanak. Znači, govorimo u ovom trenutku o ubrzanom putu do statusa kandidata, pa onda dalje kako se već bude razvijalo. Gospođa Zovko, koliko je realno to ubrzano pristupanje do točke kandidata, pa onda i do eventualnog primitka Ukrajine u Europsku uniju? Pa morate razumjeti da je ovo bila jedna u stvari velika potpora, moralna potpora ukrajinskom narodu i predsjedniku da je Europski parlament uz njega. Ova potpora je jednoglasno data, znači bez ikakve rasprave, bez ikakvog oklijevanja. Čak i one stare zemlje članice koje su uobičajeno skeptične u ovom trenutku su bezrezervno poduprli da Ukrajina treba da dobije taj status kandidata, normalno po svojim zaslugama. To će se raspravljati, ali ovdje je poruka Rusiji da je Ukrajina Europa i da smo mi uz nju i da želimo na svaki način poslati poruku potpore. Teško je u ovome trenutku zapravo govoriti kako će se to sve skupa odvijati. Međutim, koliko je realno da bude preskakanja nekih važnih elemenata koje smo, svi smo ovdje svjedoci, svi morali proći na putu do punopravnog članstva? Znate šta, realno je u biti da će taj put biti trnovit, kao što je trnovit bio put i Republike Hrvatske, koja je zadnja ušla i koja je ispunila više nego iti jedna zemlja, nova članica, svoju zadaću. I za zapadne i zemlje Zapadnog Balkana, znači nigdje tu neće biti nekih preskakanja, ali sama poruka i činjenica da bi trebali biti zemlja kandidat je jedna jaka moralna poruka, jer do sada se o istočnom partnerstvu uopće, to je bilo istočno susjedstvo, onda je postalo istočno partnerstvo, a sada se odjednom otvaraju vrata za kandidaturu. Znači, to je veliki korak naprijed. Sigurno je da će oni morati ispuniti sve uvjete, ali ovaj korak i ovaj kocka je bačena, znači taj veliki korak je napravljen, Europa je stala iza njih i ona će... Teško ukoliko... da može u suprotnom smjeru sad ne. Iz ove... Jedino ukoliko ne budu željeli, sigurno.
Gospodine Matiću, iz današnje perspektive na tlu Europe imamo rat, prsti su ako ne na, onda barem blizu nuklearnog okidača. Već vidimo zajedničke odluke o slanju oružja koje su se događale u ovom procesu. Treba li Europska unija svoje oružane snage i ako da, kako bi to onda izgledalo? A gledajte, znate da sam ja veliki pobornik Europe, ja želim više Europe i sve stremljenja koja su bila po tom pitanju, naravno da su u početku nailazile na omalovažavanje i znate da se takve stvari se događaju u Hrvatskoj, ako se sjećate kad je Kalinić tražio nekakve stvari vezane uz Zagreb, zaštitu Zagreba od elementarnih nepogoda pa ne daj Bože mogućeg rata, to je naišlo na sprdnju i omalovažavanje, izmijavanje. Međutim, sada kad se Europa suočila konačno s tim, dakle ja osobno ne mogu iznijeti stav niti u ime svoje cijele delegacije, kamoli u ime Europske unije, da, jesam za to da Europa ima svoje oružane snage, na koji način bi to bilo. Jedna od stvari je da je najveći dio država članica ujedno i član NATO saveza, pa prema tome na taj način već je i uklopljeno u obrambeni sustav, ali ja mislim da bi Europe nikad dosta, po meni, ja sam za to da bude što više Europe. Da se ide u tom smjeru. Gospođo Glavak, ovaj rat se, nećemo reći baš jednako, ali gotovo jednako kao na cesti, vodi i hibridno. Gledajući propagandu iz Rusije, ponekad se zaista čini da živimo u paralelnim svjetovima. EU je već povukla neke konkretne korake u borbi protiv dezinformacija koje dolaze. Pa tako je, dakle, ovo je samo nastavak onoga o čemu se govori već godinama, a i posebno kroz posebni odbor koji se bavi nedemokratskim uplitanjem u demokratske procese, tako da smo svjedoci i ruskog uplitanja bili na čitav niz demokratskih procesa, izbora, pokušaja sastavljanja vlada, ne samo iz Rusije, već iz Kine, iz nekih manjih zemalja koje možda nisu toliko u fokusu. Moramo reći da je tu i Saudijska Arabija bila vrlo prisutna, tako da smo upravo u rezoluciji koju smo donijeli, a i današnjoj rezoluciji koju je potvrdio Europski parlament, pozvali da otvorimo oči i da zapravo stanemo na kraj toj ruskoj propagandi. Mislim da posljednjih dana, ovo što se dogodilo kroz sve europske medije zapravo, da je Rusija i na tom polju doživjela jedan veliki poraz. Koliko sam čula, da od danas im ne rade ni Facebook ni Twitter. Ono što smo u rezoluciji, a kolega Picula to jednako tako dobro zna, pozvali da se zabrani emitiranje Russia Today i Sputnik, ali moramo biti svjesni toga da u nekim zemljama u okruženju te informacije, odnosno dezinformacije koje su još uvijek prisutne, one se emitiraju, one se uzimaju kao činjenice i zbog toga je vrlo važno da na sve moguće načine, na sve jezike bude prevedena rezolucija, budu prevedene izjave zastupnika u Europskom parlamentu, sve tri institucije, tako da i na tom polju možemo nešto napraviti. Ono što nije dobro, a to je informacija od prije nekoliko trenutaka, mislim da je srušen jedan odašiljač u Kijevu, da oni trenutno ne mogu emitirati svoje programe. To će naravno mediji provjeriti kasnije, vidjet ćemo što je od toga istina. U svakom slučaju, hibridni rat i hibridno djelovanje i rat dezinformacijama, iako nemamo valorizaciju stvarnu koliko ona utječe na procese, mislim da je treba uzeti vrlo ozbiljno. Mi se nalazimo u digitalnom dobu, u digitalnom vremenu i metode ratovanja poprimaju i ovakve razmjere, tako da nikako ne smijemo stati na tome. Ono što se dogodilo tijekom pandemije zapravo nam je trebao biti okidač da se snažnije pozabavimo temom dezinformacija, jer zapravo dezinformacije tijekom pandemije dovele do takozvane infodemije, one su uzele mnoge ljudske živote. Ono što je dolazilo od strane Rusije, ja bih rekla da su Goebbelsove metode, ako uspoređujemo ovog trenutka i mnogi to čine, Putina sa Hitlerom 21. stoljeća, onda mislim da je preuzeo i brojne metode u ovom hibridnom ratu, odnosno medijskom ratu. Uključujući i ovu oko... Uključujući i dezinformacije koje su stizale sa različitih strana. Tako da mislim da Europska unija se mora snažnije pozabaviti time i da mislim odbor koji je imao privremeni rok trajanja i snažno ću se založiti za to, da se preraste u stalan odbor, jer mi imamo potpuno nove okolice
okolnosti koje utječu na geopolitičku scenu i to moramo uzeti u obzir. Vjerujem da će vjerovatno ići u tom smjeru. Gospođa Zovko, BiH je jedno od onih žarišta koje bi Putin mogao iskoristiti, odnosno zapravo već koristi za stvaranje daljnje kaosa. U međuvremenu vidimo mlake ili nikakve reakcije iz Republike Srpske i Srbije. Koji je najbolji lijek protiv toga u ovome trenutku koji Bosna i Hercegovina, šira regija Balkan ima da se tome odupre? Da se donese izborni zakon. Za početak. Znači za početak, u stvari za početak i za kraj. Bosna i Hercegovina ima izbore u 10. mjesecu, sa svih strana imamo stranke koje su željne da izađu na te izbore, znači i u Republici Srpskoj i u Federaciji. Mi smo nedavno bili sa izaslanstvom predvođenom Manfredom Weberom u Sarajevu, gdje smo pokušali učiniti zadnji korak kako bi se bošnjačka strana skupa sa Hrvatskom dovela do toga da konačno postigne sporazum i da profunkcionira federacija, znači da se napravi taj izborni zakon po sljedeći primjer Mostarskog sporazuma. I tu imamo jednu izvanrednu pomoć od strane visokog predstavnika Borela, znači od strane komisije i od američke strane, koji su facilitatori. Ja sam ohrabrena u zadnjih nekoliko dana pozitivnim porukama koje dolaze, znači i da će se postići neki sporazum i kompromis, što bi onda dovelo da se mogu organizirati izbori i da Bosna i Hercegovina se okrene kandidatskom statusu, jer ono što je na jedan mukotrpan način pokušala dobiti ovih godina, vidimo da se jedan čitav svijet ruši kada vidite kakve se krize izbijaju, kolika je zemlja koja ne funkcionira, znači predsjedništvo apsolutno ne funkcionira zbog nelegitimnog člana predsjedništva koji sam na svoju ruku donosi neke odluke. Imamo ministricu vanjskih poslova koja apsolutno nije pod kontrolom. Sa strane od drugih, Republiku Srpsku koje daju neke svoje izjave i sve to vuče da treće zemlje imaju svoj utjecaj tamo. Znači, ukoliko imamo regularan izborni zakon, raspišu se izbori, mi ćemo imati Bosnu i Hercegovinu kao stabilnu zemlju, jer bez te zemlje nema stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Ali koliko u ovim okolnostima Republika Srpska uopće može sudjelovati u tome? Želi sudjelovati u tome? Želi biti onaj faktor u Bosni i Hercegovini koja će ići u smjeru Europe, a ne vući na drugu stranu? Pa Republika Srpska nije jedna stranka. Znači, mi smo tada imali sastanke i sa PDP-om, imali smo sastanke i sa suprotnim, znači, opozicijom, oporbom u Republici Srpskoj. U Republici Vidite Srpskoj, perspektivu? Apsolutno. Znači, svi žele izbore. I kada imate izbore, apsolutno onda idete za ono što je realno. Ne vjerujem da Putin tu ima ikakav konkret interes, niti mogućnost da djeluje, možda na nekim deklarativnim izjavama i kroz Vijeće za implementaciju mira i kroz OHR. I zato sam se dugo godina zalagala da se taj ured izmjesti iz Bosne i Hercegovine ili da se zatvori, jer jedno tijelo Ujedinjenih naroda ne bi trebalo biti u jednoj zemlji koja želi imati briselsku, znači evropski put. I čitava koncentracija treba biti na predstavniku Evropske unije i na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Gospodine Picula, Europa, kako god ovo završilo, više sigurno neće biti ista. U serijalu serijalu Budućnosti Europe govorili smo dosta o te dvije važne riječi. Jedna je solidarnost, koje vjerujem neće nedostajati, pokazali smo i sad prema ukrajinskom narodu. Druga je sigurnost. Koliko Europa više može biti sigurna? Ako bi želio zvučati cinično, onda bi svakako kazao da je Vladimir Putin dao neprocjenjivo važan doprinos procesu, odnosno konferenciji o budućnosti Europe. Ako je na samom početku rada konferencije doista bilo mnogo upitnika oko toga kakva ona ima smisao i zapravo kakvi će biti njezini konačni dosezi, da li je zapravo konferencija budućnosti Europe i osmišljena kako bi recimo francuski predsjednik Emmanuel Macron imao još jedan dodatan okvir ili još jednu političku platformu u svojoj dvostrukoj kampanji koju vodi upravo ovih mjeseci za predsjednika Francuske Republike i za izbore u lipnju. Upravo rat protiv Ukrajine pokazao je da taj proces zapravo sjajno
kolidira sa potrebom odgovora, sa potragom za odgovorima koji dugo vremena tište Europsku uniju. Jer ona je po procjeni mnogih, ne samo analitičara, političara, nego prije svega europske javnosti, napravila sjajan posao u 20. stoljeću. Međutim, negdje u ovim prvim desetljećima 21. stoljeća svi imaju osjećaj da je nekako ostala na pola puta. Ja volim reći i neću se umoriti govoriti o tome da je ono što razlikuje Europsku uniju od drugih, ja bih rekao globalnih velikih igrača, činjenica da je riječ o zajednici država, ne o zajedničkoj državi. I to naravno komplicira i proces donošenja odluka. Ona je evoluirala, međutim očito je tu negdje sada potreba da se njezini mehanizmi učine daleko efikasnijim. I mislim da je puno više zasluga upravo ovog užasa koji gledamo na istoku kontinenta nego zapravo samog političkog evolutivnog rada, da će EU možda i prije kraja ove godine možda nadograditi svoje ključne mehanizme odlučivanja na način da će biti efikasnija. Pomalo je naravno bilo i neću kazati smiješno, ali nije bilo dobro vidjeti da iskazana ambicija na početku mandata ove komisije, a koja je glasila da EU treba biti geopolitički faktor, da je zapravo se ispostavilo pogotovo nakon početnih mjeseci pandemije da su geopolitičke okolnosti puno više utjecale na geopolitičku komisiju nego što je to obrnuto. Ovo što se dogodilo u samo ponavljan manje od 6 dana od 24. veljače je, što bi rekli Englezi, game changer. Tu je Europska unija, tu je Zapad pokazao da u slučaju ovako ozbiljne prijetnje može daleko efikasnije reagirati na stvarnu opasnost kojom je nije izložena samo ona, nego zemlja u susjedstvu i da je to put koji treba dovršiti. Gospodine Matiću, mislite li i vi da je na pomolu neka nova Europa i na koji način bi ona mogla, evo upravo što smo govorili, ubrzati te svoje ključne procese za donošenje odluka? Ja se nadam da će ove događaje koji su proteklog tjedna eskalirali doprinijeti tome da bude više Europe. Dakle, ja sam onaj koji bi volio živjeti u Sjedinjenim Europskim državama, ja sam onaj koji bi volio da imamo više Europe i za ove 2,5 godine mandata kako sam ovdje, dvije riječi me stalno zbunjuju i jednostavno sam protiv njih. Dakle, konsenzus i nacionalne kompetencije. Dakle, konsenzus je nemoguće postići, znate, vi ne možete u svojoj kući postići u obitelji konsenzusa, kamoli kad je 27 zemalja i zato me danas, moram priznati, ugodno iznenadilo donošenje ove rezolucije, jer obično ima onih koje ja zovem pametnjakovići koji jedni drugima pokrivaju strane, a sve se odluke donose jednoglasno, prema tome nikad neću moći to dogoditi. Dakle, promjena u načinu odlučivanja, nadam se da će do toga doći, ali tu isto potreban je konsenzus da bi do toga došlo. I nacionalne kompetencije za koje ja u mnogim stvarima ne vidim da bi trebale biti na taj način riješene. Naravno da svaka zemlja ima svoje posebnosti, ali ako ste se odlučili živjeti u jednoj zajednici zemalja, treba se prilagoditi tome. Dakle, posebno s tim naglaskom na tome da smo mi na začelju liste, ako se radi po bilo kakvim kriterijima, mi smo na začelju, pa prema tome mi imamo više benefita nego što bi na taj način imali, ne znam, Danska, Nizozemska ili Švedska, ali ako njima to odgovara, onda nama to svakako odgovara i ja sam snažni pobornik takvih ideja. Gospođo Zovko, da čujemo i vas na tu temu, solidarnost i sigurnost, mogu li oni u Europi ruku pod ruku i gdje su najveće ugroze? Evo, najveće ugroze su, znači, ta naša strateška autonomija ili strateška, na neki način, strateško odlučivanje. Mi trebamo sigurno surađivati sa našim transatlantskim partnerima. Ja se ne bih složila s ovim što je gospodin Matić rekao. Ja mislim da je Hrvatskoj najmanje odgovara znači jednoglasno odlučivanje. Mi smo najmanja zemlja članica i mi moramo držati do svojih interesa u nekim ključnim pitanjima. Mi znamo na što je to utjecalo u slučaju bivše Jugoslavije. Tako da surađivati, da, gledati svoj interes, da, i tražiti gdje je naš interes i u sigurnosti. Mi smo i zemlja članica koja određuje kao pogranična zemlja članica šta su pitanja mira i sigurnosti. Znači, u pojedinim slučajevima moramo se i nametnuti kao takvi. Vi znate da je Hrvatska sa svojim iskustvima i za vrijeme Oluje i spasla i Bosnu i Hercegovinu i masakre i sve ono što je uradila kao zemlja ključna članica, znači zbog toga
toga je i honorirana i od strane američkih partnera, ali izlaskom Velike Britanije iz koji ne dijele više s nama niti sigurnosne, niti obavještajne podatke, niti mi moramo tražiti naše, znači to jedno, stratešku sigurnost i stratešku autonomiju, i moramo vidjeti na koji način se pozicionirati. Europska vojska, da, jačanje, znači naše obrambene mogućnosti, naše obavještajnih službi i svega toga, i gledanje interesa, znači naši NATO partneri nekada ne dijele ni moralne vrijednosti koje mi imamo, vi to vrlo dobro znate u slučaju izbjegličkih valova i puteva koji dolaze preko balkanskom rutom. Ja sam sada bila u Tadžikistanu i Uzbekistanu, znači neke pretnje nisu otklonjene sa ovim afganistanskim izbjeglicama koje smo imali i u budućnosti što će se dešavati. Tako da sam apsolutno na to da, zato da se fokusiramo na ono što, u čemu imamo iskustvo, i na ono što je nama u strateškom nacionalnom interesu. A normalno crpiti od Evrope i dati Evropi ono što je potrebno. Gospođa Glavak, sasvim sigurno pitanje sigurnosti važno je iz aspekta i migrantske krize s kojom se zapravo još Europska unija nije na neki način uhvatila u koštac da upravlja tim procesom iz svojih središta. Sada imamo izbjegličku krizu koja se već osjeća na granici. Pa tako je, tijekom procesa konferencije o budućnosti Europe, ja sam članica radne skupine za migracije, sutra ćemo razgovarati o tome i na sjednici. Cijelo vrijeme kad govorimo o migracijama, govorimo zapravo o pitanju sigurnosti. To i iz pozicije Republike Hrvatske, kao što znate, i u parlamentu govoreći svaki puta o migracijama, za kolege koji imaju drukčiji pogled ili nemaju dobar pogled na to, jednostavno im je trebalo objasniti da čuvajući granice Republike Hrvatske čuvamo i njihove granice, ili čuvamo njihov dom. Tako da je ta pozicija možda malo bila jasnija. Međutim, i građani su dobro to detektirali. Slušajući njih kroz rasprave upravo o migracijama, oni žele da se migracije smatraju na dva načina. Jedan je humanitarni aspekt, a drugi je onaj legalni aspekt. Dakle, oni su za zakonite migracije, tu nije bilo nikakvog prijepora. Međutim, ono što se događa u ovom trenutku, Evropa se promijenila u samo nekoliko dana i lice Evrope se promijenilo. Svijet se mijenja. Možda prošlog tjedna ono što smo smatrali da će biti kroz zaključke vjerojatno dovedeno do kraja, konferenciju budućnosti Europe, ovih dana imamo sasvim novi pogled. Iz Ukrajine mi možemo očekivati prema nekim procjenama da ćemo imati oko 4 do 5 milijuna ljudi koji će, nažalost, morati pobjeći od sulude Putinove politike. Tako da migracije su veliki izazov, ali mislim da kroz razmišljanja građana da smo dobili jedan svježi pogled. Kroz politička razmišljanja i ovome kada pitate gdje je tu Hrvatska i gdje su procesi odlučivanja, mi smo toliko dugo željeli doći za stol gdje neće odlučivati drugi o nama. I zato mislim da Hrvatska mora ravnopravno donositi odluke, ali nikako ne na uštrb hrvatskih nacionalnih interesa. I evo, ako može samo za kraj s jednom ili dvije rečenice, gospodine Picula, što je za vas budućnost Europe? Europska unija mora ostati otvoren projekt. Ona je bila najuspješnija upravo kada je primala nove članice, kada je svoj utjecaj širila na nove prostore diljem kontinenta. To je najvažniji politički projekt uopće u povijesti Europske unije. U proteklih 10-15 godina svaka kriza koja je pogodila Europsku uniju na neki način se odrazila na politiku proširenja, od velike financijske krize iz 2007-2008 godine, onda migrantske krize iz 2014-15, Brexita, vidjeli smo naprosto kako se nismo dobro snašli ni na početku pandemije. Međutim, čini mi se da je upravo sa ovom prijetnjom koja dolazi Putinove Rusije prilika Europskoj uniji da ponovo politiku proširenja vrati negdje sa margina gdje ona objektivno bila, u sam politički mainstream. To svakako će biti dobro i za Republiku Hrvatsku, jer smo jedina članica koja graniči čak sa tri države na različitim stupnjevima pristupanja Europske unije. Još kao ministar vanjskih poslova sam rekao da ćemo biti u punini u Europskoj uniji kad na svakom centimetru vanjskih granica također budemo graničili, imali članicu Europske unije. Gospodine Matiću, rečenica dvije, budućnost Europe za vas. Dakle, ova je sad situacija s Ukrajinom pokazala to da je Ukrajina europska zemlja, i ja sam također pobornik da što prije uđe
i da postane članica ove velike evropske obitelji, naravno uz ispunjenje kriterija koji su i drugi morali ispuniti, tako i oni. Dakle, kao što u UEFA igraju sve evropske zemlje, tako isto u EU ja vidim cijelu Europu, možda čak u nekoj dalekoj budućnosti i Rusiju, i Rusija je dio Europe, ali naravno uz ispunjenje onih uvjeta, prije svega naravno ovih demokratskih koji bi glasili u prvoj točki, problemi se ne rješavaju silom nego razgovorima. Gospođa Glavak, iz vaše perspektive. Pa puno smo čuli proteklih dana riječ solidarnost, mir i mislim da to nikako ne smijemo napustiti jer to je zapravo bio i koncept Europske unije. Konferencija o budućnosti Europe zapravo promišlja ne život za nas, nego promišlja život za one koji će tek doći. Tako da moramo imati širu viziju i vrlo je dobro što je ovakav način ili promjena paradigme uopće odlučivanja dao i građanima jednu drukčiju sliku o tome da oni doista mogu participirati u demokratskim procesima. To se posebno vidjelo kroz participaciju mladih. Ovo je i godina mladih u Europskoj uniji i zato smatram da Europa je ovih dana, i silno sam ponosna bila na ovo što smo učinili danas, što smo pokazali da kada su teški trenuci možemo imati zajednički i brz odgovor, i mislim da je to odgovor svima onima koji su smatrali da koncept europskog projekta ne može uspjeti. Da, uspio je. I gospođa Zovkovi za kraj. Pa evo, za mene budućnost Europe u biti je budućnost Hrvata, hrvatskog naroda, gdje god oni živjeli, sigurni Hrvati. To je bio i moj slogan kada sam ulazila i u kampanju za europske izbore zajedno sa HDZ-om Republike Hrvatske, sigurni Hrvatima gdje god oni bili, znači bili oni u Bosni i Hercegovini, u Srbiji, Crnoj Gori ili bilo gdje na Zapadnom Balkanu, a prije svega u Hrvatskoj. To je za mene sigurna budućnost, jer bez sigurnosti vi ne možete raspravljati ni o budućnosti. A ova budućnost je iz, što se tiče zdravlja, izgradnje, a i zaštite, sve je fokusirano na sigurnost. Hvala vam lijepa svima što ste sudjelovali u ovom završnom panelu Budućnosti Europe. Hvala vama. Hvala vama.